Kao mlada osoba i student koji je dio svoga školovanja proveo u inostranstvu, imao sam dosta prilike da se sretnem sa ljudima koji izražavaju jaku želju da nakon svoga školovanja napuste svoju državu i sreću potraže u nekim drugim dijelovima svijeta koji više obećavaju. S obzirom da sam i sam imao priliku da se sa time suočim, shvatio sam da u suštini mi kao ljudi koji, kako se to po izreci kaže, na kojima ovaj svijet ostaje, treba da ostanemo i budemo potpora svojoj državi i da svojim znanjem pomažemo promjenu umjesto što još više našim odlaskom onemogućavamo tu promjenu. Problemi u edukaciji su veliki, ali nisu i nedostižni, samo treba da budemo strpljivi i da se nadamo da ćemo našim trudom jednoga dana uspjeti da sve stvari dovedemo na pravi tok i da ćemo time izgraditi sistem koji će motivisati ljude da ostanu u svojoj zemlji i da svoje znanje grade tu, umjesto da idu u inostranstvo i tamo traže bolju edukaciju i bolji život.